Radimo kolce za Paradise u ovom videu, pa sam mislio možda da porazgovaram. Za Paradise. Paradise. Da, ali ja ću vjerojatno govoriti rajčice, meni je to prirodnije, tako sam vidjela književno. Rajčica. Rajčica. Ja sam pola. Sad sam se sjetila. Šta? Pa joj, pred nosom mi je cijelo vrijeme. Ovo što se pokušaš sjetiti. Da, ja sam iz nekog razloga cijelo vrijeme me odvlačilo na engleski, da je tajna u engleskom, ali nije, nego je Paradise je kao Hrvatska, ali kao engleski zvuči kao raj, ali je rajčica. To smo i povezali, rajčica i Paradise. Pa što moguće, pa to je moguće, rajčica kao raj, rajčica. Paradise. I kako ćeš ti sad? Ti ćeš govoriti... Paradise. Ja ću reći rajčica. Ali to ti isto, jel? To se to je skužilo. tomato, ali ja kažem rajčica, meni to normalno tako pišem, tako vodim dnevnik, sve mi je u rajčici. I za rajčice smo trebali stupove, ha? Da. Kolci. Jesu to sad stupovi ili kolci? Koja je terminologija? A ne znam, Kolci. kolci. Za rajčice. Kolci za rajčice. Ica tongue twister. Da. Kolci za rajčice. To je službeno. Mislim da će ih trebati osvježiti sa plamenom. Ma ne bih ja. Ma joj, znaš koliko bi se to jako moralo spaliti da to ima smisla. Onak, jedno 4-5 mm.